postoji li ljudi moji veći drlog od mene? Prvo jučer na blaženu nedjelju nisam izbacio offside, a sad još realno postoji šansa, nisam siguran, ali postoji šansa da ovaj offside bude kraći nego što to budu ostali. Moguće da neće, vi znate točno koliko je na kraju ispalo, ja sad samo predviđam, ali šanse definitivno postoje. Pa brate, Katar je mala beba, koliko sam ja vas ubio kad ste saznali jučer na nedjelju da neće biti chill lagana i opuštena. <laughs> Grozno fucking. I zato pozdrav ekipa, što ima nadam snimate apsolutno brutalan dan. Danas se bacamo na offside, na čil, lagani i opušteni ponedjeljak. Idemo rokat po vijestima i ludim i bogu nepotrebnim statistikama. Vi koji ste na Instagramu znate, kasnimo zbog renovacije, ulazimo u novi studio i još uvijek se tamo sve renovira, udara, kreći, boga dragog se lupa. Tako da moramo čekati još koji dan ili tjedan da se to zgotovi pa da mi se malo primiri situacija. Ali bit će i ok to sve pa se mi bacamo uh, na ono zašto smo tu danas. Idemo na priču apsolutne ikone Tijenrija Anrija. Krećem sa stvarima zbog kojih sam nevjerojatno sretan, a sa druge strane nevjerojatno tužan što se uopće događaju. Nevjerojatno sretan sam zapravo što se događaju, jer take stvari već zazivam mjesecima i čekam da se dogode, ali opet s druge strane, s druge strane tužno što se to uopće mora događati. Anri se maknio sa društvenih mreža. Glavni razlog je zato što ne postoji apsolutno nikakva regulacija od strane platformi, bio to YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, bilo koja platforma, što se tiče rasizma, što se tiče vrijeđanja, nikakve regulacije nema. A i on je isto fenomenalno spomenio, s druge strane postoji nenormalna količina regulacija što se tiče copyrighta i strajkova. Tamo di je novac, to se fino može regulirati, ali ovo di vrijeđaš čovjeka po osnovi boje kože, to kao, ok, to može proći na internet svijetu. Ne, doslovno nevjerojatno, zato je on doslovno odusto, odusto je od društvenih mreža jer ne može više to gledat. A ja te stvari već tjednima govorim, recimo za YouTube, kao što sam rekao vi koji ste na Instagramu, ste mogli popratiti situaciju. Znači, u zadnje vrijeme, meni YouTube pregledava i odobrava video fucking doslovno satima. Ja stavim on ga satima pregledava pazi ti ovo, YouTube, moje drljave nogometne vide, di ja igram FIFA, di pričam o nogometu, di, di, trkeljam neke gloposti. on pregledava satima i satima i gleda, jesam li ja podoban za YouTube oglašivače, za oglašivače koji se žele oglašavati preko YouTube'a. -a. a s druge strane, oglasi na youtube -u su doslovno fucking koitusi, doslovno spolna općenja, slike nabreknutih mandinga i mandala koji ono tarupaju nemilo. A oni kao mene pregledavaju, ja doslovno tamo sa bokte višćom zabijam golove. Šta radim ja da bi vi oko to pregledavali? Kata fucking strofa u kojem svijetu mi to živimo to je nenormalno. Isto tako situacija nije samo sa YouTube'om nego i sa Instagramom. Čim uploadam fotku na Instagram pojavi se jedno 19 komentara sex botova koji mi spamaju sa nekim pitanjima šta želiš da ti radim preksutra. I onda svi komentiraju dole debakl i to nekad stoji danima ispod posta. A s druge strane, kad nekog igrača vrijeđaju preko dijema preko i nije bitno da li reportaš, ne reportaš. I u komentarima ispod posta to kao. Žta, to je sasvim ok. To je sad samo za YouTube i za Instagram. O Twitteru da ne pričamo. Ono na Twitteru je tamo posebna vrsta pakla. Ono je tamo katastrofa što se tamo događa. Ono, ono treba zapaliti i popišati se na to kasnije. Grozno je Twitter šta je tamo. Da, e, tako da daleko od idealne situacije i, i ne vidim kako će se to u neko skorije vrijeme riješiti. A onda u tom realnom tonu idemo na jedan potencijalni debakl o kojem sam pričao već nekoliko puta i, i to una za zadnjih nekoliko mjeseci, čak i godina i na sam se da će neka jača imena početi pričati o to tom i dogodilo se. Zakotrljalo se. Njemačka repka je prije tekme izašla s majicama na kojim je pisalo Human Rights, odnosno ljudska prava, a isto to je napravila i Norveška reprezentacija. E sad, hoće li samo taj potez napraviti dovoljno da se svjetsko prvenstvo makne iz katra? Apsolutno neće. Hoće li taj potez natjerati određene kompanije koje su sponzori svjetskog da se maknu iste cijele priče? Apsolutno neće. Ali, s druge strane, hoće li taj potez još dodatno zakotrljat priču i dovesti do još većeg bojkota, e to se ja iskarno nadam da hoće. Kao što sam rekao u jednom od onih prošlih offside kad je, ajmo reći, neki nebitan igrač ili pod navodnicima nebitan klub, kad su rekli da bojkotiraju svjetsko. I onda je bilo puno priče, kao kog boli briga što oni bojkotiraju svjetsko, ne ide klub na svjetsko i ne ide taj igrač sigurno na svjetsko ali ali oni su zakotrljali tu priču oni su još dodali malo benzina na vatru pomogli su da se priča zakotrlja ali jasno opet s druge strane tamo gdje su veliki novci tu će uvijek biti nekih malverzacija kao što trenutno i jesu. Recimo, možeš to gledati na ovaj način da je njemačka repka nosila human rights na sebi i igrači su nosili human rights i tu su bili igrači poput Noera, Goreckog, Kimiha i ostalih. A recimo, sponsor Bayerna gdje oni igraju je doslovno Katar. Sponzor njemačke reprezentacije je Volkswagen a Katar ima vlasništvo od skoro 20, mislim 17% točno u samom Volkswagenu. Ima li onda to smisla? Jer ja sam čuo recimo hrpetinu komentara da se onda protiv ovog uopće ne isplati boriti. Da je prekasno. Da je trebalo to i da se nešto događa da je trebalo biti jedno deset godina prije kao što je rekao Kimih, da se to trebalo. Ako se već priča o tom, da se trebalo pričati deset godina unazad i da je ajmo reći prošla baba s kolačima što se tiče te teme. Ali ja se ne slažem u, put, u potpunosti s tim, jer ne možeš se uvijek protiv svega u, u jednom trenutku boriti. Na kraju krajeva čak zapravo, čim je bilo rečeno da će svjetsko biti u katru, određeni ljudi su se borili protiv toga. Sad je samo dobilo na popularnosti, ali nije da se ni onda nije pričalo, priča se već godinama. I na kraju krajeva mi smo navijači i određeni ljudi koji su pričali nisu bili dovoljno bitni, a igrači su opet kao bili samo igrači, nisu vjerovali da mogu napraviti neku promjenu. Niko nema energije borit se protiv svega lošeg u svijetu jer lošeg realno ima previše. I zato kad se ovako nešto dogodi, onda i dobro da se dogodilo. Bolje ikad nego nikad. Šta će biti od ovog svega, apsolutno faki niko ne zna. Hoće li ovo svjetsko maknuti s katra? Postoji realno doslovno nula šanse da hoće. Ne vidim scenariju u kojem bi se to moglo dogoditi, ali nikad ne znaš opet. Čuda su realno moguća. Možda se dogodi ovo čudo. Jer uvijek najbolji dan za nešto napraviti je jučer, ko što je priča za, ne znam, Bitcoin, najbolje vrijeme kad se ga mogu kupiti je jučer, ali drugo najbolje je danas, tako i za ovo, ako odlučiš napraviti neku promjenu, doslovno ju moraš napraviti odmah sad, jer ćeš onda opet zakasniti. Evo recimo primjer Kimiha, koji je rekao da je ovo sve deset godina prekasno. I zašto samo na njegovom primjeru to ne bi trebalo biti tako? Evo, on je recimo u top 100 čak i manje, ali ajmo reći da je u top 100 najpoznatijih igrača na svijetu. I samo da on kaže da neće igrati u katru, povuko bi za sobom još barem 5 ili 10 igrača u top 100 igrača u svijetu i onda bi te krenila neka prava lavina. Da samo jedan neki Messi ili neki Ronaldo kaže da neće igrati tamo, ništa ovo zapravo ne bi bilo prekasno jer bi povuklo previše toga za sobom. To je to što se tiče Katra. To je to što se tiče svjetskog. A ja sad idem na pazi koju situaciju. Idemo, evo ja još ne mogu sve me počelo, počelo i od kad sam krenio govoriti ovu rečenicu. Idemo do Neymara koji je u ovom offside ne zato što je drlog tjedna nego zato što je totalni kralj ispo. Upravo suprotno drloga tjedna. Kako je to moguće da je Neymar ispo dobar tip? Ali svaka u čast, ali kako je moguće? Neymar je napravio vrhunsku stvar. E, nastavio je plaćat pune plaće svojim zaposlenicima u institutu za pomoć djeci Sao Paula koja nisu u privilegiranoj situaciji kao mnogi recimo o, od nas ovdje koji gledamo vide i sprdamo se na youtube -u. Institut je zatvoren točno godinu dana, ali su svi zaposlenici dobijali i dalje plaću, a ne samo nogu u guzicu kao što to jesu mnogi. Vrhunska gesta Neymara i evo, u čast njemu i do kraja mjeseca ga neću staviti za drloga tjedna. Šta god da napravio. Jes da ova dva dana još neće biti više offside ali nikad ne znaš. Nikad ne znaš, pogotovo s njim. A za drloga tjedna kad smo već kod tog, nećemo ga staviti na kraj. Idemo ga staviti sad i stavit ćemo nešto poprilično pa fucking unexpected. Na nešto toliko bogu nepotrebno, ali na nešto što me toliko fucking nasekiralo da je to doslovno nevjerojatno. Znate svi kako izgleda, odnosno kako je izgledao logo Španjolskog saveza. Ikonski, ali doslovno ikonski logo sa ogromnom dušom iza njega. Inspiriran je logo velikim umjetnikom Joanom Mirom, a u njega su uklopili i loptu kako udara u mrežu gola i te boje su fantastične, pokazuju španjolsku, sve o svemu je fakin prekrasno. I onda su potrošili ko zna koliko fakin novaca da bi logo na kraju postao ovo. OVO! Kriste, bože dragi, spasi me od svih ovih kvazi dizajnera koji džizaju na simple, jednostavni logo koji izgleda ovako samo zato da bi ga lakše mogli staviti za ikon u aplikacije ili ga na takarit na majicu. Bajko moja, ovak, ovak nešto sam ja mogao napraviti prije pet godina kad sam kreto YouTube i od Photoshopa sam znao samo skinit ga sa interneta, a i to jedva nekako. Brate, ova promjena je gorađa, ja sam mislio da je Juventusov grb velika pogreška, ali ovo, Juventusov grb je umjetnost, umjetnost nasprem ove situacije. A onda da se prestanu sekirat, <laughs> idemo do apsolutne ikone Loke Modrića koji je postao rekorder po broju nastupa za hrvatsku repku. Protiv Cipra je odigrao 135. utakmicu za repku i tako skupio jednu utakmicu više od legendarnog Srne koji je karijeru završio sa 134 utakmice. Da li treba nešto puno govoriti o Modriću? Realno treba. Da li hoću? Trenutno neću. <laughs> Svi znate apsolutno sve o njemu. Čovjek je odveo kapetanski, kao kapetan je odveo malu Hrvatsku do srebra na svjetskom prvenstvu i bio je proglašen najboljim igračem na svjetskom prvenstvu. Ima li šta drugo smisla na dodat? To je dovoljno, više nego dovoljno za reći koliko je ovaj igrač velik, koliko je ovaj čovjek velik. A s druge strane, recimo, neki igrači imaju poprilično fucking ogromne probleme u skupljanju nastupa za repku lagani čupo. Izgleda nije dobio mail. Oliti ga. Kamerunska repka je postala na krivi mail. Poziv za okupljanje reprezentacije i zbog tog čupo neće igrat na afričkom kupu nacija. A <laughs> ne, ovo ne, o, doslovno zvuči faki nevjerojatno. Prvo je postojala priča da su poslali na krivi maila. Onda je izašla priča da su slučajno sami sebi postali mail jer tip koji je krenio pisati čupi mail i stavljat ga u, u, u jednog od primatelja je stisnio C i onda je iz izbornika upisat, u, u, odabro umjesto čupo i odabro kameru. <laughs> i onda su postali sami sebi. E, onda je izašla priča da iz Saveza nisu postali mail krivi, nego su pozvali na pravu adresu i da su ga zvali i da su mu sjavljali na Whatsapp, ali da nisu dobijali nikakav odgovor sa druge strane. Ali onda došla i priča od ekipe Čupe, da oni nisu ništa dobili. U biti, bog dragi zna šta se tamo događa, ali iskreno ne zanima me. Ovo je toliko fucking smiješno, da je to nevjerojatno. Da se taka sranja mogu dogoditi i ozbiljnim ljudima, a ne samo kretenima kao što sam ja. Jako zanimljiva situacija. A onda idemo na ludu i bogu nepotrebnu statistiku. To, ovo, isto, ovo je ovo je noslo, nevjerojatno. Brazilski savez je objavio da klubovi smiju imat samo, pazi, samo, dva trenera godišnje i da jedan trener ne smije vodit više od dva kluba godišnje. I sad realno, normalni ljudi bi pomislili da je to fucking i više nego dovoljno. Ali, ne za Brazil. Pogledajte sve ove promjene. Brazilskih trenera u 2020. godini. 58 različitih trenera je vodilo klubove u jednoj sezoni. Sao Paulo je jedini klub koji je napravio samo jednu promjenu. Pazi, samo jednu promjenu a Gremio nije za divno čudno napravio nijednu. Imaju istog trenera, bog dragi zna kako, već skoro pet godina. Ali zato, brate moj mili, Botafogo je imao šest različitih trenera. Koritiba je imala sedam različitih trenera. Vasko Vasco da Gama, možda najbolja, možda najjača priča iz ovog svega. Vasco da Gama je odradila klasični 360 no scope u jednoj sezoni i vratili su se na istog trenera nakon još tri trenera između. Znači, pazi ovo. Ajmo reći da su imali mene za trenera. Iskontali, brate, ja sam shit. Rekli su mi, ti si shit, ti više nisi trener, uzet ćemo novog trenera. I onda su doveli novog trenera. I onda su kontali da je on shit. I onda su se njega riješili. I onda su doveli još jednog trenera. I onda su kontali da i on shit. I onda su njemu dali otkaz. I onda su doveli još jednog trenera. E onda su skontali da je on čit. I onda su njemu isto dali otkaz. I onda, nakon tri su ovako... Možda je uopće nije bio loš. Ajmo vratiti ovog prvog. Thinking. Onaj prvi je bio top. Ajmo ponovno njega vratiti. To su odradili oni. St Doslovno, doslovno, fucking nevjerojatno. Tako da, uh, bilo je uh, izrazito potrebno u Brazilu odraditi ovaj zakon da ne smiješ imati više od dva. A kad smo već kod lude i bogu nepotrebne statistike, Ronaldo je u Juventusu izveo 72 slobodnja, a to više nije ni vijest, to je, to je, to je kao regularno da je čovjek šit u slobodnjacima. U Juventusu je izveo 72 slobodnjaka, a zabio je samo jedan zašto se ti, Cristiano, moj Ronaldo, brate, više i trudiš? U zadnjih pet godina, ja majke mi, evo, ne znam, ili on zabio pet komada. Doslovno Do ga je muka, muka, ga je zagledat. Messi je, recimo, u sezoni 2020. i 2021. zabio 7,4% slobodnjaka. Ovaj sljedeći čovjek nije normalan. James Ward-Prowse, je zabio 25% on s druge strane opet koliko je Ronaldo shit, toliko je ovaj čovjek dobar ko još zabija 25% slobodnjaka u sezoni što št št radiš ti a Cristiano je zabio ove sezone točno 0 u 16 pokušaja a onda se ljudi moji idemo prebaciti na lagani šank uh, pa da vidimo šta vi imate za reći, a krećemo sa Petrom Pozdrav ekipa, šta ima? Nadam se da imate apsolutno brutalan dan. Ja sam imala jučer, nakon što sam na Twitteru naišla na snimku dva pingvina kako šetaju Santiago Bernabeuom. Nažalost nisu prekinuli nikakvu nogometnu utakmicu, jer se znamo kako je Realov dom još uvijek jedno veliko gradilište, ali snimka me zato i takako nasmijala. <laughs> Čekaj, stani! Hoće li dobiti fucking copyright? za ovu situaciju. Uh, prilično je, ozbiljno je ovo sad, ali daću da ti priliku. Bog dragi zna! Ima da ko ti je napustim ovaj YouTube, ako mi zbog fucking dva pingvina daju copyright. Panovi su polijene kod toga što pingvini tamo stvarno rade. Neki su uvjereni da se radi o dobri fotomontaži, drugi da real stvara prikladnu klimu za dolazak Enlinga Highlanda, a treći da su to nova realova počanja. Svoje mišljenja pišete dolje u komentarima Evo vam šaljem puno pozdrava iz Ček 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 Ovo možda uopće nije glupost Recimo za pojačanja Samo malo Da vidimo šta Google kaže Pingvini Zdravlje Možda da jedan recimo umjesto hazarda Dođe ako se pingvini ne uzljeđuju često vidi ovo Svjetski dan pingvina Jeste li znali da pingvini ne moraju jesti? <laughs> Idu <do> petnaest dana. <laughs> uh, to je točno to. <laughs> to je točno to što treba Realu i Hazardu. Totalna fucking suprotnost. <laughs> Grozno. Ajmo dalje. Uh, da vidimo šta kaže. Nadi. Ka ne, ka kako ka ka kak je pisalo? Nadi, nadi, da vidimo šta kaže. Pozdrav, malajski tapir, evo jedna bogu nepotrebna statistika za danas. E, crveni timovi su uvijek bili uspješni od plavih, imaju svoju e, uspješniju historiju. Tako da, pozdrav. E sad, pazi ovo. E, cijela ova priča, bez nekih dokaza... Zvuči kao da je neko ovu statistiku ono teško izvadio iz guzice i zapravo da ju totalno ništa ne potkrepljuje. Pa sam ja ovaj video sam pogledao prije i na brzaka sam mu otišao potražiti neka znanstvena istraživanja na ovu temu da vidim da li tu stvarno ima neke istine. I stvarno postoji nekoliko istraživanja i stvarno neka govore da je crvena boja odnosno da crvena boja nekad ima više uspjeha dok s druge strane neka istraživanja pokazuju da ta korelacija između crvene boje i dominacije ili pobjede nije baš statistički značajna. Ali ima stvarno dosta priče iza toga. 2005. Hilly Barton su napravili istraživanje da su borci u crvenim dresovima u Tekvandou, boksu i hrvanju tijekom olimpijskih igara 2004. pobjeđivali više nego borci u plavim dresovima. Isto tako, neka druga istraživanja su pokazala da u first person shooterima, da u FPS-ovima, ekipa u crvenim timovima ima bolje rezultate. Kad igraju crveni protiv nekih drugih, da igrači u crvenim timovima imaju bolje rezultate. Čak postoji, što je rekao kroz povijest nogometa, postoji istraživanje za engleski nogomet kroz 55 godina i to pokazuje istraživanje da crveni timovi više osvajaju. Ali onda, kao što sam rekao i sa druge strane, postoje isto tako i istraživanja, recimo i španjolske lige, ako smo već kod nogometa, koja pokazuju da crveni dresovi nemaju nekakav faktor na to ko više pobjeđuje. Bilo je isto tako jedno poprilično fucking zanimljivo istraživanje gdje su stavili ljude i pokazivali im vide penala iz rukometa i iz nogometa i penale su pucali ljudi u crvenim ili čini mi se plavim dresovima. I onda su točno kad je trebao otpucat penal, točno kad je bio kontakt, e, odnosno napuštanje lopte sa noge ili sa ruke, su ljudi morali pogađat gdje će oni otpucat. I tu isto tako nije bilo previše nekakih razlika u razmišljanju gdje će crveni ili plavi. Bilo je samo da će plavi nešto malo više otpucat, ali nije bila, bilo nikakve statističke značajne razlike. Tako da, Eee, čini mi se da ova priča poprilično fucking smrdi Možda ima utjecaja crvena Kao neka boja e, agresije Dominacije u određenim slučajevima Ali ovo za nogomet ili za neka velika osvanja i pobiđivanja Čini mi se da nema veze Više mi ima smisla da je to Ajmo reći nekako slučajno Da je United recimo kroz povijest bio toliko dobar Zbog uprave, zbog igrača Zato što su radili na dobar način Imali mlade talente i slučajno su bili u crvenim dresovima, nego to da se ta priča zapravo dogodila kao bitan razlog da je bio zato što je United u crnim dresovima pa su bili toliko dobri. To mi baš trenutno ne drži vodu, ali jako zanimljiva tema za istražiti. To je to, ljudi moji. Ostanite mi brutalni ko što jeste. Znate kako se prijaviti za šank? Kako doći na šank? Kako biti u offside Imate dole u opisu sve Korak po korak kako da pošaljete video i onda se vidimo. To je to. Ostanite brutalni ko što jeste i vidimo se sljedeći put. Pozdrav!